Lijepi pozdrav svima. Ovako, ja pitanje također postavljam pročelnici Upravnog odjela za zdravstvo, ujedno i predsjednici Upravnog vijeća Doma zdravlja Primorsko-goranske županije, gospođi Malatestinić, a zanima me što o istome misli i župan. Dakle, pitanje glasi: što Upravno vijeće Doma zdravlja Primorsko-goranske županije, obzirom na svoju zakonsku obvezu, planira učiniti po pitanju višestrukog grubog kršenja zakona, statuta Doma zdravlja i kolektivnog ugovora od strane ravnatelja Doma zdravlja Primorsko-goranske županije? Raspolažem informacijama, a znam da ih imate i vi, da je u više navrata proveden inspekcijski nadzor u Domu zdravlja Primorsko-goranske županije, te da su utvrđene povrede propisa Zakona o radu, te su tim povodom podneseni optužni prijedlozi protiv poslodavca i odgovorne osobe poslodavca Prekršajnom sudu u Rijeci. Također raspolažem informacijom da je Inspektorat rada zbog postupanja Doma zdravlja protivno Zakonu o radu na mjestu počinjenja prekršaja izrekao i naplatio novčanu kaznu. Gospođa Malatestinić svojom izjavom u Novom listu od 11. listopada 2014. godine tvrdi da u nalazima Inspektorata rada ne nalazi niti jednu osnovu za intervenciju prema ravnatelju, iako je evidentno da je ravnatelj svjesno i sa namjerom nanio štetu Domu zdravlja Primorsko-goranske županije i samoj županiji. Zanima me isto tako kolika je kazna naplaćena Domu zdravlja Primorsko-goranske županije na licu mjesta od strane Inspektorata rada, koji iznosi su izrečeni po presudama Prekršajnog suda u Rijeci i koliko je iznose Dom zdravlja platio nakon sudskih presuda zbog neisplaćenih dodataka na uvjete rada, a koliko slučajeva još nije sudski obrađeno, odnosno koliko toga još stiže na naplatu, uključujući i sudske i odvjetničke troškove. Hvala vam lijepo. Ovo je jedno pitanje od prošli put koje nisam još dobila odgovor, pa pisano. Poštovani, vjerujem da je temelj za vaš upit predstavke višekratne upućene od strane predsjednice Nezavisnog sindikata u zdravstvu, koji je jedan od 8 sindikata. I doista jedino taj sindikat opetovano ima pritužbe na koje uredno odgovara sam ravnatelj, župan, upravni odjel i ja osobno u svojstvu predsjednice Upravnoga vijeća. One navode koje sam navela u Novom listu doista su utemeljeni upravo na inspekcijskom nadzoru od strane Inspektorata rada. Radi se i vama za informaciju o proceduralnim propustima gdje primjerice ravnatelj nije izdavao rješenja o godišnjem odmoru, što je temeljem Zakona o radu dužan učiniti pravovremeno. Znači, radi se o proceduralnim propustima, ne o takvim propustima koji bi zahtijevali postupanje i od strane županije ili upravnog odjela ili mene kao predsjednice Upravnog vijeća. Na pitanje kolike su kazne naplaćene ne znam ovog trenutka, to ću vam pribaviti u pismenom obliku, isto tako i od strane Prekršajnog suda. A što se tiče sudskih procesa, doista, tu vam isto ću dati informaciju u pisanom obliku, radi se o laborantima, dakle u kliničko-biokemijskom laboratoriju Doma zdravlja kojima nisu isplaćivani dodaci na plaću sukladno kolektivnom ugovoru, obzirom da je procijenjeno da dio svog radnog vremena rade sa infektivnim materijalom. Pri kraju su sve ove isplate temeljem sudskih troškova i u pravilnicima koji reguliraju to pitanje ti dodaci su ugrađeni i više se doista ti zdravstveni djelatnici ne oštećuju na taj način, dobivaju svojih 12% na osobne dohotke. Dakle, na ova 3 pitanja ću vam dostaviti odgovore u pisanom obliku sa traženim iznosima. Zahvaljujem. Izvolite. Hvala lijepo na odgovoru. Koliko sam primijetila u odgovoru, vi sami priznajete sve ovo što sam navela praktički da stoji. Mislim da su ovo gruba kršenja Zakona o radu prvenstveno i ja mislim da su potrebne neke određene sankcije, da nije to samo tek tako neki prekršaj. Na kraju krajeva i nekakve kazne su naplaćivane, što će sigurno se osjetiti na samom proračunu, pa i županijskom, budući da je Dom zdravlja pod županijom Primorsko-goranskom. Hvala. Gledajte, dame i gospodo, svako ima pravo na svoje mišljenje, tako i ta gospođa iz sindikata iz Crikvenice. Pročelnica vam je lijepo rekla, jedan od 8 sindikata. Svako ima pravo biti nezadovoljan i tako dalje. Dužnost ravnatelja je red, rad i disciplina.
da li je bilo grubo kršenja. Inspekcija nije tome našla da je bilo grubo kršenja. Tko radi, taj i griješi. Da li je ravnatelj griješio toliko da treba biti smijenjen? Nije i neće biti smijenjen, ako je to vaše pitanje. Zahvaljujem. Gospođa